sada bih molio da pređemo na prvu točku. Riječ je naravno o informaciji o aktualnom stanju vezanom za potres. Molim potpredsjednika Miloševića da nas izvijesti. Izvolite. Zahvaljujem predsjedniče. Stožer civilne zaštite usklađuje i koordinira sve aktivnosti kako bi se postigao cilj što brže obnove i povratka na normalno stanje. Zadnjih nekoliko tjedana provode se aktivnosti povezane s pripremama za zimske uvjete, kao što je osiguranje dodatnih priključaka električne energije, dodatnih električnih grijalica, dodatnih kontejnera, kao i zbrinjavanje izvan mjesta prebivališta onih koji iskažu interes za tim načinom smještaja. Isto tako se i pripremamo za održavanje cesta u zimskim uvjetima. U svezi s tim treba naglasiti da je Ministarstvo znanosti i obrazovanja će u suradnji s ravnateljima škola osigurati produženi boravak u školama za nešto više od 300 učenika koji su smješteni u kontejnerima kako bi imali što bolje uvjete za izvršenje svojih školskih obaveza. Terme u Topuskom će biti spremne za osiguranje privremenog smještaja za sve osobe za koje u zimskom razdoblju iskažu interes, a nemaju adekvatne uvjete trenutnog smještaja. U termama je trenutno smješteno ukupno 170 osoba. U pogledu uklanjanja oštećenih objekata koji prijete sigurnosti ljudi, potrebno je istaknuti da su uklonjena 402 objekta, da je 14 objekata u postupku uklanjanja, da je za uklanjanje objekata do sada isplaćeno preko 20 milijuna kuna, a za troškove recikliranja materijala nastalog uklanjanjem do sada isplaćeno 11 milijuna kuna. U pogledu aktivnosti što se tiče procesa obnove, i to one nekonstrukcijske, važno je istaknuti da je zaprimljeno 7791 zahtjev za nekonstrukcijsku obnovu. S projektantima je do sad ugovorena izrada dokumentacije za obnovu preko 4800 kuća, a da je izrađeno 1344 elaborata za sanaciju. Izvođači su do sada uvedeni u rad na 985 kuća, od kojih je završeno 713, dok se radovi izvršavaju na 272 kuće. Ugovorena obnova je u vrijednosti 134 milijuna kuna, a isplaćeno je do sada za obavljene radove nešto više od 18 milijuna kuna. Nažalost, zbog rasta cijena materijala i usluga, prosječni trošak po obiteljskoj kući je porastao s 40.000 na negdje oko 50.000 kuna s PDV-om. U odnosu na konstrukcijsku obnovu, potrebno je istaknuti da je zaprimljeno 9.369 zahtjeva za obnovu, da je doneseno 267 zaključaka za ostvarivanje prava za konstrukcijsku obnovu, da je potpisano 16 ugovora za izradu projektne dokumentacije za obnovu, a ugovoreno uklanjanje 192 kuće. U odnosu na izgradnju zamjenskih višestambenih zgrada, važno je istaknuti da je provedeno nadmetanje i sklopljen ugovor za izradu projektne dokumentacije tipske višestambene zgrade koja bi se gradila na više lokacija kako bi se osigurali stanovi u Glini, Petrinji, Topuskom, Gvozdu, Dvoru, Hrvatskoj Kostajnici, Jasenovcu, Novskoj, Slunju i Vojniću. Od jedinica lokalne samouprave očekujemo da izrade izmjene urbanističkih planova te da izrade liste prioriteta za takvu vrstu stambenog zbrinjavanja. Trenutno, što se tiče privremenog smještaja, u 93 dodijeljena državna stana smješteno je 260 osoba, a financiranjem najma ili smještajem u hostelu Arena osiguran je smještaj za 1179 osoba. Važno je naglasiti to da je nadležno ministarstvo za financiranje najamnine do 22. listopada ove godine isplatilo više od 24 milijuna kuna. Javni poziv radi iskazivanja potreba za financiranje najamnina je i dalje otvoren i bit će otvoren do 31. prosinca ove godine, a po potrebi nadležno ministarstvo će taj poziv i produžiti. U 2354 mobilne stambene jedinice trenutno imamo smješteno 4886 korisnika, od kojih su najviše nalaze oni u Petrinji i u Glini. I dalje se obavljaju radovi na asanaciji bunara te urušnih vrtača. Dakle, imamo asanirano 780 bunara, a najveći dio njih može se koristiti, nažalost, samo za dobivanje tehničke vode. U odnosu na sanacije urušnih vrtača, Hrvatske vode su završile radove na sanaciji 6 vrtača, od planiranih 7, ova jedna
se neće sanirati jer vlasnik zemljišta na kojem se nalazi ta vrtača je iskazao želju da se ona ne sanira. Evo, to je ukratko izvješće stožera za civilne zaštite koji se odnosi na uklanjanje posljedica katastrofe uzrokovane potresom. Hvala vam lijepa, potpredsjedniče Milošević. Primili smo na znanje ovu informaciju.